Braniteljska populacija je u posljednje vrijeme jako popularna. Kako zaboravljeni branitelji, udruga sa sjedištem u Ljubuškom, isto tako i udruga razvojačenih branitelja Županije Zapadnohercegovačke. Prije dva dana imali ste priliku putem našeg portala pogledati razgovor sa Vladom Marušićem, čelnim čovjekom udruge razvojačenih branitelja HVO-a u Županiji Zapadnohercegovačkoj, a danas je sa nama u društvu gospodin Frano Hrstić, tajnik udruge Zaboravljeni branitelji, a isto tako gospodin Dražen Pehar, glasnogovornik ove udruge. Evo, ovom prilikom vas srdačno pozdravljamo na početku našeg razgovora. Uz taj razgovor koji ste imali priliku pogledati, kojeg smo radili s gospodinom Marušićem, isto tako posljednjih dana obje ove udruge bile su dosta aktivne što se tiče samog iznošenja određenih činjenica, odnosno kroz njihova priopćenja. Pa evo, danas smo tu s ovom gospodom iz udruge Zaboravljeni branitelji da vidimo koliko je toga istina ili ne, odnosno viđenje iz njihovog kuta gledanja. Ja sam tu pripremio dosta tih nekih pitanja, baš proizašli kroz ta priopćenja. Pa evo, u samom početku ću Franu pitati, jeste li vi, Frano, nazočili sjednici udruge Zaboravljeni branitelji, odnosno skupštine u Grudama od 27. ožujka 2015. godine, kada je umjesto starog rukovodstva ove udruge za predsjednika na županijskoj razini izabran Vlado Marušić, za dopredsjednika Ante Leko iz Postušja, dok je Veljko Vukojević izabran za tajnika? Mi smo, u stvari, nazočili smo tu neki, ajmo reći, po meni je to neformalni razgovor, gdje smo, bilo je nas 10-15, ne znam koliko nas je bilo, i mi nismo imali, ajmo reći, pravo birat novo vojstvo bez raspuštanja stare skupštine i da se skupština bira većinom članova, svih članova udruge. I kako ste bili taj dan tu, jeste li vi osobno digli ruku kada su se ova navedena gospoda birala u nova tijela rukovodstva udruge na županijskoj razini? Znači, za gospodina Marušća, za gospodina Leku i za gospodina Vukojevića. Tu smo bili, samo to, jesmo li dizali ruke, jesmo li šta oni odlučivali, to baš... Jel niste ili se ne sjećate? Pa ajmo reći da se ne sjećam. Dobro. Dalje ću vas pitati, jeste li vi svu dokumentaciju udruge Zaboravljeni branitelji predali Vladi Marušiću, novoizabranom predsjedniku vaše udruge, ili ju je možda on sam ili neki drugi novoizabrani predstavnik iz arhive izvukao i je li se ona nalazi još u arhivu? Što se tiče arhive, mi jesmo njemu predali neke dokumente, pečat je ostao kod mene dok se ne napravi ta skupština normalna i sve četiri podružnice udruge Zaboravljeni branitelja i gdje se izabere novo rukovodstvo. Gospodin Marušić tvrdi isto to da je taj pečat ostao kod vas, ali da je napravljen jedan drugi pečat kojeg je, znači, ta nova rukovodeća struktura ljudi unutar udruge na županijskoj razini nastavila koristiti. Pa ste imali dva pečata, je li to točno? Pečat isti, pošto je udruge Zaboravljeni branitelja glavni, napravljen je pečat isti taki, samo je na njemu broj 1 radi sama projekta SMI, koje je Vlado i Vijeko rekli da će raditi, da će saditi i da će, mi smo im predlagali, ja i Drago, da jame po dva čovjeka iz Ljubuškog, dva iz Gruda, dva iz Širokog, dva iz Postušja, pa da oni to rade, ajmo reći, na jedan transparentan način, da se to zna šta je. I taj pečat je isključivo napravljen da mi ne bi dolazili, udarali njemu donacije razne i... Dobro, kasnije sam vas svakako u našem razgovoru mislio pitati vas i za Smilje, ali evo, prije toga ću vas pitati, je li vam poznato kako je Drago Grbavac, predsjednik udruge Zaboravljeni branitelji, nakon te skupštine u Grudama otišao skupa sa Vladom Marušićem i Antom Leku u Intesa San Paolo banku, njihovu poslovnicu u Postušju, znači nakon izbora tog rukovodstva, kako bi se otvorio novi transakcijski račun, jer je dotadašnja udruga Zaboravljenih branitelja imala otvoren račun u Raiffeisen banci, poslovnica Ljubuški,
koji je željela zadržati, jer je ta udruga dobila registraciju u Ministarstvu pravde u Sarajevu. Bar tako iznose ovih dana, gospodin Marušić, pa vas moram i to pitati. Udruga Zaboravljeni branitelji borci je dobila registraciju u Sarajevu, a što se tiče tog drugog pečata, on je napravljen za transakcijski račun. Najviše je on napravljen radi ovoga projekta Smilje, gdje se je Vlado i Vijeko obavezali sa još 10 ljudi da će to uraditi lijepo i transparentno. Dobro. Da li ste vi svjesni kako je udruga Zaboravljenih branitelja iz Ljubuškog potpuno druga pravna osoba registrirana u Ministarstvu pravosuđa i uprave Županije Zapadnohercegovačke od udruge Zaboravljenih branitelja boraca koja je registrirana u Ministarstvu pravde u Sarajevu, ovo što ste rekli, jer obje imaju različite nazive, različita rješenja, različite ID brojeve, različite statute, različite predstavnike u tijelima. Pa, mi smo toga vrlo dobro svjesni i znamo da su to dvije pravne osobe i znamo da su, ajmo reći, pravne osobe i ove podružnice široke i grude, svi su one pravne osobe, svi imaju svoje ID brojeve, svi imaju svoje pečate i od toga mi ne odstavljamo. Dobro, evo, meni je žao iskreno što danas tu nije gospodin Drago Hrbavac, ipak je on predsjednik udruge Zaboravljenih branitelja boraca. Jer htio ti zapitati, evo mogu i vas pitati, ne znam jeste li vi upućeni, kako je on jednom prilikom skupa sa Vladom Marušićem, gospodin Dragojom iz Posušja, koji je znači bio na čelu, jel tako, podružnice Posušje, vaše udruge, oni su određene prilike, naime, išli u Ministarstvo pravosuđa u Širokom Brijegu, kako bi otklonili nejasnoće u vezi zastupanja vaših udruga, gdje vam je djelatnik Ministarstva pravosuđa, odnosno njima i uprave, rekao kako ministarstvo nema ništa s udrugom Zaboravljenih branitelja boraca BiH, jer je registrirana baš u Ministarstvu pravde u Sarajevu, dok je ova udruga, kao što smo rekli, registrirana u Županiji Zapadnohercegovačkoj. Tako da su dvije, ponavljam, potpuno različite. Jesu potpuno, potpuno su dvije različite udruge, ali Drago je ostao predsjednik sve dotle dok se ne unificira, ako će to biti Vlado ili neko drugi ili druga skupština, ja sam ostao tajnik sve dok u Ministarstvu pravosuđa i uprave se ne registrira drugačije. Ali ja govorim da su to dvije različite udruge, jedna sa sjedištem u Sarajevu, jedna sa sjedištem u Širokom Brijegu. Ove su sa sjedištenom gravu što se tiče sjedišta. Zakonski gledano to nije tako, evo ne znamo, za glasnogovornik može nešto više o tome. Mogu vam nešto više reći o tome, najprije se zahvaljujem na prilici ukazano da kažemo svoje riječi javnosti. Znači, što se tiče ovoga vašega pitanja, vaše pitanje je dosta sugestivno, tako da reći ću vam sljedeće. Znači, u smislu da su to dvije pravne osobe, u smislu sjedišta, u smislu razine registracije, da, ali u smislu načina rada, programa, statuta, to je jedna udruga. Znači, često se, gospodin Marušić to često na to ide da bi to razdvojio, međutim, da bi se o tome uopće počelo pričati, treba neke stvari prije raščistiti. Znači, treba reći najprije da ta famozna skupština koju spominje gospodin Marušić, koja je održana u Grudama. Znači, najprije se treba poći od te situacije da treba se znati ko je mogao po statutu sazvati tu skupštinu. Nikako Vlado Marušić, nego, znači, mogao je sazvati samo predsjednik skupštine ili predsjednik udruge. Nisu to napravili niti jedan, niti drugi. Mislim da na prvoj stepenici je pao cijeli projekat pokušaja preregistracije udruge Zaboravljene branitelja. Tako da svi dalje postupci su minorni, znači nemaju svoju težinu, niti imaju validnost. Ako oni nisu zakazali, niko drugi nije mogao zakazati. Kako je održano, ko je zakazao, to je pitanje koje treba povući. Dobro, ali evo, pitat ću vas, je li se Vlado Marušić nakon te skupštine pojavljivao u javnosti, čak i u vašem prisustvu, možda ne osobno vas, ali možda u prisustvu gospodina Krstića ili gospodina Grbavca, i predstavljao se javno, čak i u Sarajevu, institucijama izvršne vlasti, zakonodavne,
kao predsjednik te nove udruge zaboravljenih branitelja sa sjedištem u Županiji Zapadnohercegovačkoj u Širokom Brijegu. Gledajte, to ako je i radio, to nema nikakvu važnost. Ja vas pitam, je li radio? Znači ja ne znam da je, ali nema nikakvu važnost to. Znači, nema nikakvu, jer znači, šta znači predstavljati se? Ako se ja predstavim da sam ja predsjednik Ustavnog suda, jesam li ja predstavnik Ustavnog suda? Nisam bez papira. Vlado Maršić nema nikakav papir koji može potkrijepiti njegovu funkciju koju on govori. Dobro, gospodin Vlado Marušić kaže da je on u prisustvu vaših najistaknutijih članova se i potpisivao i pečatio određenu dokumentaciju, znači dok ste još zajednički djelovali, dok nije došlo do tog razmimoilaženja. Je li to točno? Točno je da se on predstavlja kao predsjednik ŽZH, što sam mu ja puno puta i u autu reka i sve, a je nije važno šta si ti tamo reka. Ali to ne možeš se predstavljati jer bit će ti neka će ti doći da će te neko optužiti za lažno predstavljanje i sve on, nema, šta to ima veze. Nam je to, ajmo reći, niti je smetalo, niti je imalo veze nikad. Dok smo bili zajedno jedno i dok nisu ispale ove peripete. Dobro, evo, ko je za vas iz udruge zaboravljenih branitelja pripremao svu pisanu dokumentaciju i pravio prijedloge zakona, amandmana i sugestija na ponuđene zakone, te tko je pravio dnevni red za veliku većinu vaših skupština i sastanaka u cijeloj federaciji BiH. Znači, govorim za razdoblje od kako postoji udruga, to je nekih 5-6 godina, jel? Je li to gospodin Marušić ili je neko drugi? Ajmo reći, tu je pravilo dosta ljudi. Pravija je i Čilić iz Ljubuškoga, pravija je i Vlado. Čilić je Jerko, Čilić je odjetnik. Sve što smo mi rekli Vladi da uradi i napravi, on je napravio. Tu neću ja umanjivati njegove zasluge ili dnevni red ili zapisnike i toga. Je on dosta napravio što se tiče toga. Da, ta isti Vlado Marušić je u zadnje vrijeme u javnosti prikazan ili da se nastojalo prikazati kao izdajnika, plaćenika, takve informacije ili dezinformacije su uglavnom dolazile iz vaših predloga. Je li to točno i zašto je to tako? Evo ovako, sad što se tiče ti izdajničkih tonova i toga svega, najprije ja sam Vladi nekoliko puta govorio kad smo išli u Sarajevo, ne valjati Vlado, ne valjati pisat molbe ljudima, jamati po 50-100 maraka, ono, za odbijenicu, za penziju, ne valjati se predstavljati kao taj i taj i ne valjati ići na razgovor sa Salkom Bukvarovićem bez našeg znanja, ne valjati razgovarati s Begićom i nekim političarima, da mu ja dajem brojeve telefona, on ode sam bez ikakva pitanja, šta on dogovara, tamo ja u to neću ulaziti, ali vjerojatno ti dogovori, to sve, to je sad kulminiralo pred ove proteste, kad su trebali biti, 28. Da, ali evo, što se tiče tog plaćeništva, pod navodnicima, nemate neki dokaz ili imate da je on uzimao stvarno za toga neki novac? Što se tiče dokaza i što se tiče toga, u projekat Smilje je otišlo negdje oko, svi gradonačelnici su dali po 2000 maraka. Ja imam ovdje što sam mu ja da, što svi je da. Svi osim gospodina Ljube Grizelja, načelnika općine Grude, koliko sam jest, ja upet. Ljubo Grizelj, mi smo bili na razgovoru, on je rekao tamo ima poljoprivredni apoteka, pa vidite s njima šta morate jamiti, kako morate jamiti, jer ne mogu vam ja to uplatiti. Šta, jesu li oni šta jamali, nisu li, ja ne znam. Ministar Begić je da 10.000 u taj projekat Smilje i kako je on otišao, taj projekat Smilje, to je otišlo u skroz nepoznato. Evo ja ovdje imam, pitaću vas, jer je to iznio ovih dana upravo gospodin Vlado Marušić, kako su oni, kolega Vjekoslav Dragoje iz Kostušja, jeli, svim članovima udruge zaboravljenih branitelja Županije Zapadnohercegovačke, koji se prijavili na besplatnu dodjelu Rival 3 ka 16 milja, cirka 3 do 3.500 komada sadnica, jel tako, to tako prilike nekako dođe, i gdje je najviše navodno članova udruge iz Ljubuškoga dobilo te sadnice. Je li to točno? Točno je da je on dao Ljubuški i on je nam dao podatke, ja mislim 50-60 ljudi koliko je bilo. Mi smo s tim podacima prikazali smo i Barbariću jer on ipak da neka sredstva. Jeste li vi osobno, ne znam, dobili te? Drago je dobija tri
kašete, ali je kupio naknadno u vlade, u stvari ne on, nego njegov sin. Kupio je naknadno po nekoj cijeni, što ja ne znam. S tim što je on prodava i džubar i kašete i sve je ko to bilo na jednom mjestu. Pikirano Smilje, cijene ne znam, u to ne mogu ulaziti. Koliko je toga bilo, ja ne znam. Oni kažu da je vrijednost tog projekta cirka 35.000 maraka, bar su tako iznijeli u svom priopćenju ovih dana iz udruge razvojačenih branitelja, jer su upravo, znači, baš i do jučerašnjih kolega, sada ljudi iz te udruge, Vlado Marušić i Vjekoslav Dragoje, vodili taj projekt. To ja ne znam koliko je ušlo. Ako je sjeme bilo džabe, zna se pošto je jedna kašita, zna se pošto je džubar, koliko se mora to, to sve zna. Ja bih samo dodao. Ali ja mislim da 18.000 maraka to nije da. Ako može, ja bih samo dodao na ovo nešto. Znači, činjenica je da Vlado Marušić prilikom, i ovaj što je bio s njim, ovaj Dragoja, da prilikom prodaje sadnica nisu nikome nikad izdali nikakav račun. To vam dovoljno govori o uvjerljivosti navoda Vlade Marušića kako nije imao koristi i da je on jedini bio koji je bio žrtva i koji je jedini on trošio od svoje obitelji. Dakle, znači nikad, znači prvi Drago je kupio to, nikad mu nije dao nikakav račun. Ako je to normalno, ako tu nema sumnje, onda ja bi na takav način za tri dana pokorio Ameriku. Na takav način. Samo pitam, pošto su oni u svom priopćenju iznijeli taj podatak. Oni su iznijeli taj podatak, ali nisu. Oni inače u svojim priopćenjima iznose podatke selektivno. Neće da kažu nikada, recimo, neke stvari koje njima ne idu u prilog. Ali smo zato mi tu danas da kažemo neke stvari koje oni nisu kazali. I nekad dokažu da nije tako. Kao evo ova sama registracija, odnosno preregistracija udruge. To je neviđen kriminal, ljudi moji. To je to što je napravio Vlado Marušić oko registracije, odnosno preregistracije udruge. To je znači objavljeno. Napisao je nešto što je van pameti. Znači, van pameti je to da prilikom registracije, odnosno preregistracije, da kaže, ovdje piše osobe kojima prestaje pravo predstavljanja i zastupanja udruge su Drago Grbavac, predsjednik, Srećko Nosić, dopredsjednik i Franjo Krstić Tajnik. Ko je to odlučio da tim osobama prestaje pravo predstavljanja i zastupanja? Ko je to odlučio? Ko je to odlučio da ovdje gospodin Marušić bude jedini predstavnik te novoformirane udruge? Ovdje piše na formularu, i to tako treba biti, nove osobe, ne osoba, nego nove osobe ovlaštene za predstavljanje i zastupanje udruge, tu je piše samo Vlado Marušić, niko drugi. Jel vam ovo imalo sumnjivo? Ne može i samo jedan čovjek predstavljati udrugu, da je ona ne znam kakva udruga, ne može samo jedan čovjek biti alfa i omega udruga. Ovo vam govori da se ovdje radi o apsolutno sumnjivim stvarima. Treća stvar, pogledajte ovoga žiga. Ovaj žig je iskorišten od podružnice Široki Brijeg. Ovdje je mogao biti prilikom preregistracije udruge, mogao je biti samo originalni, znači žig, znači bez ove jedinice našega udruženja, temeljnog udruženja. Ovdje je zlopotrebni žig. Znači u todar gordini. Je li to sad svima jasno? Rano u jednom dijelu uvodnog dijela našeg razgovora spomenuli ste, mislim, gospodina Mladena Begića, ministra branitelja u vladi Županije Zapadnohercegovačke. Prozivalo se vladu Marušića kako usko s njim surađuje mimo vaše volje u udruzi u Ljubuškom. Pa imate li tu, ne znam, neke dokaze konkretne? Što se tiče ministra Begića, mi smo pristupali Smija i Drago kad je ovaj projekat Smilje bio i ovo što je on da pet jedne godine, pet druge. A što se tiče ostale stvari, ajmo reći, to je, ja mislim, naša i dužnost i obaveza, da smo se mi obratili ministru Begiću, ali eto, to moramo sad reći, to nismo mislili ne govoriti. Ona je uvijek izašla u susret, njega ne treba vlada hvala na sva zvona da je to je i, ja mislim, i obaveza i vladina bila i nas, da izađemo ljudima u susreta jednokratne pomoći, zdravstvene knjižice i te stvari. Tu je Begić bio jako korektan i prema nama, prema svim članovima udruge, što smo go mi zatražili, to ona je učini. A dobro, što se tiče Vlade Marušića, imate li, ne znam, neki dokaz protiv njega da je negdje nešto rekao ili potpisao, a što bi u konačnici moglo ili eventualno već štetio udruzi zaboravljenih branitelja?
Pa što se tiče nas, nam ne bi ništa trebalo štetiti, to su, ja ne znam, njegove ambicije, što je on tija bio ministar branitelja i u Sarajevu, što je on tija imao neke, šta ja, po meni, bolesne ambicije i sve, međutim, od prvog dana, kad smo mi počeli raditi, ali ja sam mislio da se to neće ponavljati, kad sam ja predava zakon još u Elezovu administraciju, onaj, on ga je napisao, ja neću to grešiti, duže li on napisao ili prepisao, to ja ne znam. On je predao svoje dokumente za mirovinu. I kad smo pošli kući, ja ga pitao, Vlado, šta se to radi, je meni za leđa, jer ono, nije sve jedno, tamo na protokolu u Sarajevu, ja i on. Predao svoje papire da mi se reši mirovinu. Dobro, evo, Vlado je ovih dana u tom svom iznošenju nekih stvari u javnost spomenuo sastanak koji je održan u Čitluku 1. ožujka ove godine, mislim da je to tako da, 1. ožujka 2018. Evo, pitat ću vas, jeste li vi tada, ne znam, gospodin Drago Grbavac ili možda Darinko Boto nazočili tom sastanku u Čitluku i je li vam tu pokazan zapisnik i odluke Skupštine udruge u Grudama, ovo što smo pitali? Što se tiče tog sastanka na Čitluku, mi smo bili, došli smo prije vlade i dok sam ja čekao vama ove čapljince da im kažem gdje to, to je već bilo na rubu cedeta. Vlada je unišla unutra ko vahtile narodne heroje što su ulazili i pita je oklen ljubušaci ovdje, oklen ovo, onda onaj Marinko, čovjek, on ga je smirio i rekao me, ako neš bi miran, Vlado, izađi, ako nećemo pričati ko ljudi. Jedno vrijeme smo pričali, pa se galamili, pa pričali. Pitam ovo iz razloga što je, znači, on u tom svom izlaganju spomenuo najprije da je u Grudama, znači da ste vi iz Ljubuškoga digli za njega ruku kada je on izabran na čelo ove udruge, a da ste prešutjeli u Čitluku na tom sastanku kada je vas je to pred, ne znam, nekih, kako on navodi, 20-ak svjedoka pitao. Jeste li prešutjeli da ste u Grudama digli? Mi nismo ništa prešutjeli, sa sjećam da je to pitanje bilo, to je, ajmo reći, bilo je uvijek na robu cedenta, jer ti šta ješ priča s ljudima kad dođu i se pozdrave, ne ti ništa. Mogu vam ja nešto još dopuniti u vezi toga? Može. Znači, u vezi toga, kad vi pitate u vezi toga glasovanja i podizanja ruku na toj famoznoj skupštini, fantomskoj skupštini u Grudama, znači nije glasovanja bilo nikako podizanja ruku, jer je jedan značajan broj zastupnika napustio zasjedanje prije kraja. Tako da uopće nije bilo podizanja ruku. Neka vlada dokaže da je neko podizao ruke, skidam kapu. Evo, ne znam, jeste li vi, gospodine Pehar, upoznati kako je Vlado Marušić s Borislavom Brzicom ovih dana, pratite, pretpostavljam, izjavio da mu je u Sarajevu bio ugrožen život prije nekih tjedan, 10 dana, 23.5. Što možete o tome reći? Pa vidite, ja sam pročitao u jednom mediju naslov, mislim da je to baš bio široki Rijeg Info, gdje piše pokušali su me likvidirati u Sarajevu. To je tako teška konstatacija. Znate šta znači likvidacija? To podsjeća na ona teška vremena kad je UDBA radila likvidacije Hrvata. Likvidirati. Znači to je nešto čak po meni nešto teže od ubojstva. Znači, nije ni u jednome trenutku, po pričama svih prisutnih, ni u jednome trenutku nije bio niti blizu ugrožen život vlade Marušića, jer je policija tu bila, policija nije dala, zbog njihovog neslaganja koje je otišlo daleko, to je nešto drugo, ali njegov život... On je sam rekao da mu je bio život ugrožen i iz toga su naravno u medijima proizišli ti naslovi, moramo ovdje na stranu medija stati. Ako je on dao takvu izjavu, razumijete? Ali zato vas pitam vaše viđenje. Ja sam to rekao, znači, to je samo njegov stav, jer on inače kad priča o sebi, priča o superlativima, inače sebe predstavlja uvijek kao žrtvu, da je on jedini trošio svoj novac, da jedini nije pisao, kaže, u svom priopćenju kaže, da jedini nije pisao, uzimao putne naloge za putovanja, što je notorna laž. Što je notorna laž, mislim, to neka dokaže 0,1%, ja ću se isključiti, pobjeću, ne znam, u Afganistan. Da, evo, u tim njegovim istupima bili su konkretno prozvani, znači, članovi vaše udruge. Jasno. Jeste li se vi jednom ogradili
od tih prozivanja s njegove strane. Kako ne, mi smo se ogradili i u ovome svom priopćenju zadnjem. Mi smo, gledajte, da vam što kažem, najprije, znači mi često puta vladu ne svećamo ozbiljno. Ne svećamo ga ozbiljno, jer on inače posljedno priča bajke, niko drugi ništa ne zna, niko drugi ništa nije radio, samo je on radio. Neki dan je rekao da je on napravio neki lex specialis zakon, takve stvari. Znate ko može praviti zakon? Neko puno školovani od Vlade Marušića. Vlada priča neke priče običnim ljudima koji nemaju ili su vrlo tanki sa naobrazbom. Priča ljudima koji se ne znaju koristiti ni internetom, ni znači takvim ljudima je lako manipulirati. A kad čim dođe pred nekoga malo školovanijeg čovjeka, nema ga nigdje. Ja vam govorim, znači argumentiram. Znači da kaže, ja vam otvoreno kažem i tvrdim da ne može čovjek naobrazbe Vlade Marušića praviti nikakav zakon. Jer to prave stručnjaci, to prave puno školovani ljudi. Dobro, znači čelnici, odnosno članovi udruge zaboravljeni branitelja nemaju ništa sa napadom na Vladu Marušića u Sarajevu. Apsolutno ništa. Svak može izraziti svoje mišljenje. Niko nikome nije rekao napadni Vladu Marušića, udari ga ili mu nešto reci. Niko nikome. A gledajte jednu stvar, kad već to govorite, kad se već on poziva na to, pa evo gledajte zašto niko toliko dugo godina, zašto niko ne napada Dragu Grbavca? Zašto? Dragu Grbavac uživa status putne osobe u Sarajevu. Čime on to napravio? Je li on to napravio nekim manipulacijama? Napravio je svojim poštenim stavom i stekao je povjerenje kod ljudi, znači i to se ne može izbrisati. Tako isto i vlada. I vlada odgovara, najvećim dijelom odgovara za svoj status sam. Da. Evo još kad smo kod vlade, pitat vas, jeste li upoznat kako su Vlado Marušić, Dalibor Buljan, Irhad Ramić, Kiro imali službeni poziv potpisan od strane Esada Bašagića, predsjednika odbora za branitelje armije BiH i zastupničkog doma parlamenta BiH za ulazak na zasjedanje tog doma tog dana, znači 23.5. ove godine? Čuo sam da su imali, ali to je znači posljedica sastanka gospodina Vlade Marušića, opet kao samostalni strelac, sa ministrom Bukvarevićem dva dana prije podržavanja ti događanja u Sarajevu, gdje je on također tražio da se ne pusti predstavnike udruge zaboravljenih branitelja boraca, da se njih troje ne pusti, nego da ide on i još njegova dvojica ljudi. A to nigdje nije istakao, nego je samo kazao kako su njemu zabranili ući. Znači, to je znači, apsolutno je nekorektno. Počijukat s nekim, ne znam, nija dva dana prije ići ministru dogovarati s njima nešto bez znanja i koga. Apsolutno nekorektno. I to je radio cijelo vrijeme, nije samo sa njim, to je radio i sa ministrom Begićem. U vrijeme kad smo mi izašli da blokiramo put na Bijeću 28.2., on je taj dan išao na razgovore sa ministrom Begićem, ni s kim nije dogovorio kao to da će, on je znači tu istupao kao samostalno. To nikako nije mogao raditi. I onda taj dan kad je na Bijač došao, kad su bili, znači već prosvjedi, kad je bila blokirana cesta, kad je tu najveće dogovoreno na njegovu inicijativu da se sutradan ide, znači Široki Brijeg posjeće ljude da blokiraju HDZ u Mostaru, znači dogovoreno, to nije ispoštovao. Znači ne ispoštuje ono što je dogovoreno, a ono što nije dogovoreno sam radi. Znači, ali evo on spominje recimo što se tiče tog napada 23.5. u Sarajevu, izvjesnog sultana, ja ne znam o kome se tu radi, možda evo Frano više može reći, i da su mu znači predstavnici iz kampa heroja, ili kako Vlado kaže, iz takozvanog kampa heroja, kazali znači da su oni dobili određenu naredbu od gospode Drage Grbavca i Darinka Bote da ovoj gospodi koju sam sada gospodinu Peharu naveo ne daju ući. Što se toga tiče, najprije na njegov onaj natpis da su njega čekali gore kod kampa, nije ga niko čekao, to slučajno se mogu desiti. To su autobusi kasnili što su oni išli ispred njega, to nije nikakav bio znak, niko njemu ništa nije govorio, niti je ništa. A što se tiče naređenja Dragina i Botina, da je on rekao sultanu da mu ne da ući, to ja sam bar bio s njima, vidio sam i sultana, vidio sam kad se otišlo tamo, vidio sam trku ljudi dok sada došla tamo, međutim Vlado je negdje učio.
gdje je otiša, ja ne znam. I on navodno da je povuka svoje borce, međutim to ljude iz Gruda, pošto i znaš i ti da i nema nikako, ono su široko, ostali su gore neki. Otiša je on sam i oni braci iz Gruda, ne znam je li još neko s njima. Bugojanci su svi, kod Bugojanaca je Kira otiša za svojim putom, čitav autobus je ostao i predsjednik ove udruge Mirso što je gore izabran, oni su ostali, čekali su kraj, rasplat. Mi smo gore korektno pričali s Gruđanima i sa Bugojancima i sa svima. I njemu da drago, ja ne znam da je drago vlasnik parlamenta da on ne može ući. Da, volio bi ja da je drago tu, pa da drago to pitam, ali nema o tomu ni govora. Čovjeka nema tu, onda zato vas nema pitam, to ni govora. Ipak i vi ste gore bili, ali vas ću zato pitati nešto drugo. Jeste li vi upoznat kako su neki članovi kampa Heroja dana 18.4. ove godine tražili od Seada Kličića, zvanog Major, predstavnik armije BiH iz Unsko-sanskog kantona, da javno kaže da li su njihovi članovi krenuli dana 28.2.2018. blokirati središnicu SDA u Sarajevu, gdje su pojedini članovi kampa Heroja opet javno rekli kako se SDA ne smije blokirati jer ih SDA hrani u takozvanom kampu Heroja u Sarajevu već punih 9 mjeseci koliko postoji taj kamp. Nije stvar u tom biti. Biti je to što je ASDA majoru Klinčiću vjerojatno platila autobuse i pruge i oni su imali isključivi zadatak da blokiraju stranku SDA. Međutim, kako bi to bilo, kako bi to izgledalo i na što bi to ličilo da dođu ljudi iz Bihaća blokirati SDA u Sarajevo. I zato su ljudi iz Sarajeva koji su imali dovoljno pameti i svega rekli idite bilo di na drugo mjesto. Ne moramo biti poslušnici mi stranaka, pošto nećemo biti ni jedne, ni druge, ni treće, nego ćemo blokirati gore ono Mostarsko raskrš, jedili su išli uglavnom, ja ne znam, ali uglavnom da su blokirali SDA, onda bi to tek bio i raspad našega sistema i svega, jer to je već međustranački rat. Evo, za gospodina Pehara može još jedno pitanje, jeste li upoznati kako su usvojeni zaključci u parlamentu Federacije BiH u Sarajevu samo u cijelosti pročitane riječi vlade Marušića izrečene ispred parlamenta 18.4. ove godine, za što je on kao dokaz pružio video link portala Index Pa. Tako je on isto naveo u svom priopćenju, pa eto zato vas... Da, ovako, što se toga tiče mogu reći sljedeće. Znači, vlada Marušić se itekako potrudio prije nego je to bilo, znači u parlamentu, da kroz tu rezoluciju ne prođe točka da se objavi javni registar branitelja. Pošto je vidio da mu to neće proći, onda je promijenio stav. A što se tiče nekog videolinka, videolink se uvijek može nadograditi, danas se sve montira, danas je sve moguće, tehnika dozvoljava sve. Tako da to što on kaže da su to njegove riječi, ne bi se baš s tim ovaj složio. Dobro, smatrate li kako će parlament Federacije BiH ipak usvojiti zakone navedene u zaključcima zastupničkog doma od 23.5. a da vi pri tome niste pripremili način kako će biti plaćen braniteljski dodatak, kome u kojem novčanom iznosu i kako mislite doći do potrebnih novčanih sredstava? Ovako, što se tiče toga da li mislim da će to parlament oba doma usvojiti, mislim da hoće. Biće opstrukcija sigurno, ali mislim da hoće. A što se tiče toga da mi osiguravamo novac, gledajte, to je isto kao da sad radite u nekom poduzeću i da vi gazdi kažete odakle će on dobiti novac. To je smiješno. Ta konstatacija je smiješna. To inače vole se s tim služiti ovaj političari, a gdje bi mogli biti ti novci? To je vaš posao, vi ste zato plaćeni da novac osigurate. Ne mogu, znači, ako ja radim, ne mogu ja kazati gazdi odakle će mi donijeti novac. To je njegov posao, moj posao je onaj rad. Znači, mi s tim nemamo ništa. To govoriti, to je samo rastezanje, ne znam, nije, obstrukcija. Evo, još se jedna stvar vašoj udruzi, isto tako je zanimljiv dana bura pod nos, pa ću i to pitati. Znači, kako mislite izraditi jedinstven registar branitelja i objaviti spisak korisnika prava iz rata, te kako mislite obustaviti
financiranje udruga iz rata registriranim na području općina, gradova, županija, federacije. A vi opet pitate kako mi to mislimo. Ne mislimo mi to, to nije naš posao. Znači to trebaju rat institucije. Ali vaši mi... su članovi davali izjave da? Da će se time pozabaviti. Šta znači pozabaviti? To se može tumačiti na više načina. Taj pojam je rasteziv. Pozabaviti. Znači to uopće nije naš posao. Znači neka država kad već daje tolike novce tolikim udrugama, neka se ona pozabavi time kojim sve prima novac, zašto im prima novac, ko je sve na registru branitelja. Jer gledajte, nije moguće, neka se pozabave institucije s time. Znači ako je po službenom završetku rata u Bosni i Hercegovini, znači bila brojka od 380.000 branitelja i armije i HVO-a, ne može sad nikako biti 575. Znači to je nešto čime se ne bi trebali pozabaviti mi, nego prvenstveno institucije. Žalosno je ako mi moramo postaviti institucije da radi svoj posao. To je evo jedna od rijetkih stvari s kojima se vi i gospodin Marušić slaže zadnjih dana, jer i on to isto napominje. Evo Frano, dolaze listopadski izbori u Bosni i Hercegovini, ako se do izbora ne riješe ove točke rezolucije branitelja u Federaciji BiH, što dalje, što će vaša udruga poduzeti, imate li neki plan? Čuli smo ovih dana neke od političkih dužnosnika, planove B, planove C, imate li vi neki kakav plan? Ko će biti kriv ako ne dođe? Mi ostajemo još uvijek na planu A i sinoć su veoma predsjednik kluba zastupnika odgovorili ljudima, onaj kako mi nije bitno, i Jozo Bagarić rekli da će oni ispoštovati ovo što su donijeli 23.5. do 23.6. I opet sinoć objavljeno na federalnoj televiziji, pa sad hoće li ne, mi još ne vjerujemo, ali i ne vjerujemo da će nas iznevjeriti. Puno su to oni vama obećali ovih svih zadnjih godina, pa evo, gdje smo danas? Pa mi ne moramo utjecati ako ćete neko prevariti, zajebati ili nešto. Zato i pitam, imate li neki plan B, plan C? Imamo mi planova, ko zna koliko. Osim bijače. Samo mi mislimo da će to ipak, da im se zalilo za uši i da će to vjerojatno se rešiti. Ako se ne bi riješilo u tih mjesec dana, koji su dalji koraci? Pa mi, naš će biti vjerojatno u Sarajevu 5-6 ciljada, pa mi ćemo njih ili pozdraviti ili ćemo otići kući popunjeni glava, ja ne znam. U slučaju je došlo do novog blokiranja granice, kao što se par navrata s vaše strane događa. Vidite, ja znam da to žarko interesira trenutno vladajuću garnituru, ali, ali znači mi učujemo sve zajednički, nema su vrlo česti sastanci, naš predsjednik vrlo često saziva sastanke i uvažava se svačije mišljenje, donosimo sve odluke, vjerujte, ali sve odluke donosimo zajednički. Niti jedan predsjednik nije donio ni jednu odluku što nije pozvao članstvo i što nisu ljudi rekli svoje mišljenje. Znači, sasvim siguran se neće sjediti vas krštenje ruku, a šta će biti, to ćemo mi dogovoriti na sve. Ali, želim još ovo reći, samo u cilju istinitog informiranja javnosti. Samo još dvije, tri sitne stvari koje su naoko sitne. Znači, gospodin Marušić u svom priopćenju kaže i prebacuje nam da mi se predstavljamo kao multietnička udruga, a da to nismo. U tom kontekstu, samo da kažem činjenicu, potpredsjednik udruge na državnom nivou je Husein Pajović. Znači on nije Hrvat. Svaka mješovita općina je mješovito rukovodstvo. Čapljina, Stolac, Jablanica, Prozor, Jajce, Kiseljak i tako dalje. Još jedna stvar, vrlo bitna za istaknuti, jer vladu se zna često predstavljati svecem, ali recimo činjenica je jedna, da Široki Brijeg i Posušje i Grude nemaju niti približno članstva, nemaju jer su ljudi razočarani, iznevjereni. U više smo navrata, kad bi gospodinu Marušiću pitali pa nemaš članova, rekli bi nemaš gdje su ti članovi Širokog, odgovor je bio, a to su udbaš, to bi bio odgovor. Znači, ako čovjek smatra svoje branitelje, svoje suborce udbašima, pa gdje smo mi to? O čemu mi to pričamo, šta mi to radimo? Onda mi ne možemo praviti kuću zajedno, nikad. Tako da, znači, i ovo što nas gospodin Marušić naziva borcima, vjerujte, on to ide, to je malo sarkastično da nas naziva borcima, mada nama to ne smeta. Naši su prijatelji i u Sarajevu, i u Bihaću, i u Tuzli, i u Zenci, svude se ljudi bore za svoja prava. Svude su ljudi, a to što nas na neki način želi poniziti, njemu na dušu neka ide.
Dobro, evo, što se mene tiče, to bi bilo to. Ako imate još neku poruku na kraju, na poruku na kraju, evo, ovdje ima i da mu je predsjednik jedne udruge ovdje Toća, ja ne znam čovjeka, ne ništa, gdje je 82. pisa da komunistička omladina Uzarića stoji čvrsto na tragu drugog Titova original, sam ga je on kopira i da. I dobro, to nema veze. To nema veze s nami, ali na kraju samo još bi ja ovako rekao. Što se tiče ovoga preregistrivanja ove udruge, ja ću vam udariti ovaj drugi pečat original koji je tu. A poručio bi svim braniteljima, naročito ovim zaboravljenim braniteljima, da oni još postoje i da mi nećemo dosta. A da će ovdje vjerojatno snositi neko odgovornost ko je ovako napravio, bez znanja ovi, raspušta jednu skupštinu, imenova druge, raspušta ove, bez da nas pita, bez dopisa iz Ministarstva pravosuđa. U tom pravcu će sigurno već kaznene prijave, sigurno. Bez išta kaznene prijave slijede, a sad ću ja vam udar ovdje štembelj drugi. Vidimo razliku. Evo samo još ovo za kraj da kažem, pošto se vlada često poziva, citira Isusove riječi, poziva se kad kaže oprostite im jer ne znaju što čine i druge stvari, onda ću ja preći za kraj ovo. Također Isusove riječi, pazite da svoju pravednost ne pokazujete pred ljudima kako bi vam se divili. Mislim da je pametno dosta. Hvala vam još jednom za razvoju. Hvala vam.